je li to važnije za nas od onog što se događa u Sjeverodonjecku? Ja mislim da je, ima tisuću puta u ovom trenutku. Ali da ne postavljate jedan drugome, onda uvijete, znači, ja se bavim hrvatskim problemima, on se bavi ne hrvatskim problemima. Mislim, ja za to nisam plaćen, ja sam plaćen za ovo što radim. I on također, i njegova stranka. Dakle, on se bavi nečim što odgovara njegove karijerice. I sredovječnim karijernim projekcijama. Ja ne, ja se bavim nečim što je nezahvalno, to nije lijepo, to nije elitni posao, to je rudarski posao, konjski ako hoćete. Dakle, šta, dakle, ako ću ja razgovarati o Ukrajini, u krajnjoj liniji pitate me nešto što znate. Ja sam prije mjesec dana predložio sjednicu vijeća za nacionalnu sigurnost na kojoj možemo razgovarati i o Ukrajini, jel tako? Jel to piše, u tom pozivu piše. Dakle, kucate na vrata koja su ne otvorene, nego izbijena iz šarki, iz okova. Eto, odgovorio sam vam na pitanje. Ja sam to već predložio.